Dobar dan, poštovani gledatelji. Gledate Dnevnik N1 televizije Vijest dana. Milorad Pupovac se oglasio, no ispričao se za svoju izjavu: nije nitko od mene, ne treba tražiti da ne poistovjećujem demokratsku današnju Hrvatsku NDH s njezinom zločinačkom ideologijom, jer ja jako dobro znam razliku. Ja nisam četnik. Ali od onih koji misle da jesam ili kažu da jesam, nikada neću tražiti ispriku. Odluku o tome ostaje li SDSS u koaliciji ili ne, još nema, ali zato HSLS najavljuje mogući odlazak ako se Pupovac ipak ne ispriča, jer s njima dalje ne mogu. Napetosti na relaciji Povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa premijer ne jenjavaju. U slučaju Helsinki događaju se pritisci koji nam otežavaju rad, za N1 rekla Nataša Novaković. 3 godine od pobjede Plenkovićevog HDZ-a analiziramo koja je od tada danih obećanja premijer ispunio, koja su još na čekanju. Problemi s nedostatkom asistenata u nastavi mogli bi biti riješeni. Ministrica obrazovanja pod pritiskom medija tek danas potpisala odluku za tražene asistente u ustanovama za djecu s posebnim potrebama. Upitna sudbina još jednog hrvatskog brodogradilišta, gomilaju se problemi i u Brodotrogiru. Milorad Pupovac održao je dugo očekivanu konferenciju za medije zbog prozivki da je usporedio Hrvatsku s NDH i rekao je da je faktor nestabilnosti u regiji. Jasnu ogradu ili ispriku nije dao. Upozorava dio koalicijskih partnera koji će idućih dana odlučivati napuštaju li zbog Pupovca koaliciju. S druge strane, HDZ je zadovoljan i poručuje da koalicija opstaje. Nakon Pupovčeve konferencije odmah se okupilo vodstvo SDSS-a da i oni odluče napuštaju li Plenkovića. Nakon 2 tjedna izišao je pred javnost i na zahtjeve da se ogradi ili ispriča ovako poručio: nitko od mene ne treba tražiti da ne poistovjećujem demokratsku, europsku, današnju Hrvatsku sa nedemokratskom NDH. Jer ja isuviše dobro znam tu razliku, kako iz današnje, tako iz historijske perspektive. A zna tu razliku jer je živi i zbog nje 30 godina politički djeluje. Također bih rekao i to, da od mene može svatko tražiti da se distanciram od osuda NDH i vidljivih pokušaja obnove ili relativizacije ideologije ustaštva u današnjem hrvatskom društvu, ali nitko ne treba očekivati da ću to učiniti. Na dodatno pitanje hoće li se ispričati, Pupovac odgovara da su ga nazivali četnikom, ubojicom i tajnim suradnikom Beograda. Ja nisam četnik. Ali od onih koji misle da jesam ili kažu da jesam, nikada neću tražiti ispriku. HDZ-u je to dovoljno. Ogradio se od svojih izjava, kažu, i vjeruju da će koalicija opstati. Tako da se on ogradio od svih onih stvari koje je zapravo rekao, one 3 ključne, poveza današnju Republiku Hrvatsku sa NDH, današnju Republiku Hrvatsku zapravo navest kao nekakav faktor nestabilnosti u regiji i pri tome reći da je vlada odgovorna ova sadašnja za to. S time se ne slažu svi koalicijski partneri. Stoga će HSLS u nedjelju odlučivati ostaje li u vladajućoj koaliciji, a HDSSB idućeg tjedna. Moram reći da sam jako razočaran sa preskonferencijom našeg koalicijskog partnera. I dalje nije opovrgnuo da današnja Hrvatska liči na NDH. Nije to rekao jasno. Odmah nakon konferencije za medije sastalo se šire predsjedništvo SDSS-a i županijskih organizacija. 3 sata vijećali su odlazeli ili ostaju s Plenkovića. Nismo donijeli definitivne odluke, dakle nastavljamo i dalje razgovor s partnerima i očekujemo da se to onda brzo i završi. Koalicija je sazdana od interesa i vjerojatno će opstati, stavije oporbe. Iskreno bih se iznenadio da ju netko napusti, čak i u trenucima kada bi, kao što je to sada za SDSS, jedino normalno i jedino moralno bilo da odu iz nje. Ako SDSS odluči izaći iz koalicije, to će značiti da HDZ vjerojatno ima dovoljno ruku. Možda je to i nekakav dogovor uoči parlamentarnih izbora i ovih predsjedničkih izbora s HDZ-om. Konačnu odluku SDSS-a čekaju HVIDRA koja je tražila ispriku, pa ne daju komentare. Petrinski branitelji su pak DORH-u podnijeli kaznenu prijavu zbog povrede ugleda Hrvatske. Gospodin Milorad Pupovac huška srpski narod ponovo na hrvatski narod sa svojim izjavama.
Milorad Pupovac na konferenciji za medije ipak je dodatno objasnio rečenicu da je Hrvatska faktor nestabilnosti u regiji. To je, kaže, bilo rečeno u trenutku kada je situacija sa Srbima u Hrvatskoj bila dramatična. Katarina Brečić, N1 Zagreb. A predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović uputila je pismo Miloradu Pupovcu u kojemu ga obavještava kako s pozornošću prati njegove javne istupe u kojima na potpuno neprimjeren, neprihvatljiv i zlonamjeran način kritizira Republiku Hrvatsku. Držim to svojom obvezom i zbog 10.000 pripadnika srpske nacionalnosti koji su, braneći svoju domovinu Hrvatsku od velikosrpskih agresora, potvrdili domoljublje i nikada ga nisu narušili moralnim patroniziranjem, a posebice ne političkim ucjenjivanjem, iako imaju pravo i obvezu kao državljani Republike Hrvatske ukazivati na potencijalne anomalije koje su, nažalost, sastavni dio odrastanja svakog društva, ali ne u mjeri kako bi neki željeli prikazati i time naštetiti državi u kojoj žive. Idemo sada do Trga Svetog Marka gdje je naš reporter Hrvoje Krešić. Hrvoje, pres konferencija Milorada Pupovca puna poruka, ali ne isprike koju su neki očekivali. Od odluke ostaju li u koaliciji još uvijek ništa, ne znamo. Ne, i to je u ostalom poručio Milorad Pupovac, da do kraja današnjega dana nećemo ništa ni znati još na samoj konferenciji za medije. Iako se danas sastalo jedno od glavnih tijela njegove stranke SDSS-a i razgovaralo o ovoj situaciji, kao što je u ostalom bilo i najavljeno na onoj preskonferenciji prije sada već više od tjedan dana, nakon koje nije bilo nikakvih izjava za medije, odnosno bilo je izjava, ali nije bilo pitanja. Međutim, na današnjoj sjednici stranačkih tijela SDSS-a nije donesen nikakav zaključak, iako je, ponavljam, tada na toj presici bilo najavljeno da će zaključka i neke konačne odluke biti. Danas je međutim samo rečeno da neće biti, da nije bilo nikakve odluke i da tek treba razgovarati dodatno sa koalicijskim partnerima, tako da ova priča zapravo još uvijek nema nekog svog konačnog kraja. Još ne znamo što i kako se treba dogoditi u koaliciji. Vjerojatno bi se lako moglo dogoditi da to niti ne znamo tijekom ovog tjedna prema nekim neslužbenim informacijama iz vlade. Koalicijski se sastanak očekuje tek početkom idućeg tjedna, kao što je ostalom bilo i početkom ovog tjedna. Tako da, ponavljam, zaočekivati je da možda ni do kraja ovog tjedna uopće ne doznamo rasplet ove priče, odlazi li SDSS iz koalicije ili u njoj ostaje, a u svakom slučaju će prilično značajnu ulogu u raspletu te situacije igrati i, recimo, ova posljednja poruka Kolinde Grabar-Kitarović. Osvrnut ćemo se još samo i na oštar istup danas Darinka Kosora, koji je rekao da ukoliko ne bude isprike, on u toj koaliciji, odnosno HSLS, više neće ostati. U nedjelju će tek odlučiti HSLS hoće li ili neće. Kako gleda premijer na to? Imamo li ikakvih informacija? Jedino što smo do sada slušali, odnosno jedino što smo imali prilike čuti iz vlade, je izjava koju je ministar pravosuđa Dražen Bošnjaković dao neposredno nakon završetka sastanka sa predstavnicima i predstavnicama udruga koje se bore za, dakle, koje pokušavaju spriječiti nasilje nad ženama i nad slabijima u društvu općenito. Sudeći po onome što smo mogli čuti od ministra pravosuđa, čini se da su vladi zadovoljni ovim današnjim istupom Milorada Pupovca, odnosno da su to doživjeli upravo onako kako su tražili, kaže ministar Bošnjaković, da ovo on danas vidi kao ograđivanje Milorada Pupovca od njegovih izjava, što je ostalom ono što su istražili iz same vladajuće koalicije, barem kada je riječ o kičmi te koalicije, a to je naravno HDZ. U svakom slučaju, pitanje je kako će se postaviti drugi, pitanje je kako će se postaviti Darinko Kosor, je li ovo sad samo pokušaj određenog jačanja snaga unutar koalicije, možda bildanja pozicije i uoči drugih političkih događaja, ili zaista u HSLS-u misle izaći iz koalicije ukoliko se Milorad Pupovac još dodatno ne pospe pepelom javno. Da, vidjet ćemo što će biti, kao što si rekao, vrlo vjerojatno sljedećeg tjedna, ako i tada. Hvala ti za sada, Hrvoje. Bio ovo naš reporter Hrvoje Krešić.
Iako premijer svojim izjavama oko puta u Helsinki želi ostaviti dojam da je sve jasno kao dan, odgovara na pitanje o čijem trošku je nekoliko ministara putovalo u Finsku i dalje nema, a nema ni putnih naloga. Iz Povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa i dalje poručuju: putne naloge nismo dobili, tek pisano očitovanje. Nije jasno i tko je izdao i za koga putne naloge, HDZ ili ministarstva. Ne, ništa neću dostaviti više. Nacrtali smo im sve. Iako je sve nacrtao dokumente o putu u Helsinki, vladinim zrakoplovom nije dostavio. Od toga svega nismo dobili ništa. Dakle, dobili smo očitovanja od svih institucija, međutim, niti jedan dokument koji smo tražili u prilogu još dakle od početka predmeta od studenog nismo dobili. Postavlja se pitanje, stavlja li se premijer svojom izjavom iznad povjerenstva i zakona. Je li to pritisak na povjerenstvo? Pa u svakom slučaju nije primjereno ponašanje prema povjerenstvu. Definitivno ne bih generalizirala da imamo loš odnos sa vladom. Činjenica je da trenutno postoje određene napetosti. Koliko vam to otežava rad? Dosta. Puno oštrija bivša predsjednica povjerenstva i to zbog njegove kritike na račun tumačenja načela obnašanju javne dužnosti. Kaže, ako Plenković ne vidi što je sporno u njegovom postupanju, kako može objasniti što je bilo sporno u postupanju Tomislava Karamarka, koji je zbog istog načela napustio aktivnu politiku. Kakav god Tomislav Karamarko bio, nikada nije provodio ovakav pritisak na jedno neovisno državno tijelo i imao je dovoljno hrabrosti da mu u najkraćem mogućem roku dostavi svu potrebnu dokumentaciju i dokaze. Te iste hrabrosti Andrej Plenković danas nema. I to sve govori o njemu. Puno je nejasnoća tko je na čiji račun putovao u Helsinki. Ministri su navodno dobili duple putne naloge. Netko očito ne govori istinu, ili vlada i ministarstva ili HDZ. HDZ se očitovao da je on dakle, svojim članovima platio put i smještaj temeljem putnih naloga. S druge strane, svako ministarstvo izdalo je, prema očitovanjima ministara, putni nalog za svakog od njih. To znači da ako je ministarstvo izdalo putni nalog za pojedinog ministra, da nije mogla izdati Hrvatska demokratska zajednica. Nisu povjerenstvo, ali jesu medijima. Vlada je javno pokazala jedino putni nalog Andreja Plenkovića, iz kojeg proizlazi da kroz državni proračun nije naplatio ni smještaj ni dnevnice. Iz naloga se također vidi da troškove putovanja treba snositi vlada. No u HDZ-u tvrde da je ostalim ministrima troškove platila stranka. Oporbi Plenkovićevi odgovori ni ne trebaju. Pravi se slijep, ne znam, pravi se noj, zabija glavu u pjesak, eskivira odgovore i što je najgore od svega, na jedan vrlo bahat i arogantan način poručuje da on doista može što hoće i da je iznad zakona, ali nije. I nadam se da će mu u vrlo skoroj budućnosti hrvatski građani pokazati gdje mu je mjesto, a to je doviđenja. A može li se uopće s putnim nalozima HDZ-a putovati vladinim zrakoplovom? Toliko pitanja, premalo odgovora od onih koje se plaća novcem hrvatskih građana. Elvir Mešanović, N1 Zagreb. Upravo na današnji dan prije 3 godine Hrvatska demokratska zajednica na čelu s Andrejom Plenkovićem pobijedila je na parlamentarnim izborima. Kao i svaki premijer kada je preuzeo dužnost, dao je niz obećanja. Analiziramo što se ostvarilo, što je u tijeku, a od čega je potpuno odustao. Vanja Kranic. S punim šakama obećanja Andreje Plenković osvojio Banske dvore. Neka od njih 3 godine kasnije i dalje snažno odzvanjaju. Ostvarit će gospodarski rast od 5% i kreirat ćemo 180 tisuća radnih mjesta do 2020. godine. Do rasta jest došlo, ali prema projekcijama obećani do kraja mandata neće se ostvariti. Stvarni broj novostvorenih radnih mjesta teško je za sad utvrditi, a obećanje da će smanjiti PDV u 2. godini mandata na 24%, a u zadnjoj na 23% je upitno, kažu Faktografu, portalu koji testira točnost izjava političara, ali i prati ispunjavanje predizbornih obećanja. Sada se u ovoj zadnjoj rundi poreznih promjena najavljuje smanjenje opće stope PDV-a na 24%, a hoće li se to realizirati, tek treba vidjeti. Za vjerovati je da će se realizirati, jer je to nešto na čemu su jako, jako inzistirali. Ova na 23 nećemo vidjeti, 24 ćemo vjerojatno vidjeti. I dok se od 2020. godine očekuje povećanjem porodiljne naknade, ipak obećanja koja su očekivale sve obitelji nisu ostvarena. Ona o delimitiranju naknada i jednokratnoj naknadi za svu djecu. Delimitirat ćemo rodiljne i roditeljske naknade. Za drugih 6 mjeseci
te povećati jednokratnu naknadu za svako novorođeno dijete na 7.500 kuna. Mjera koja se, nažalost, nije stigla realizirati u mandatu. Na 129 obećanja iz predizbornog programa HDZ-a fokusirao se Faktograf. Do sad su donijeli ocjenu za njih 45, po kojima ispada da je 16 ispunjeno, 8 prekršeno, a još njih 14 započeto, 7 djelomično ispunjeno. Aktualna je to statistika jer su obećanja uglavnom danas s rokom kraja mandata. Većina obećanja tako još čeka analizu. A kada bi se pogledalo sveukupan broj obećanja koje su predizborno vrijeme dala, moglo bi se zapravo reći da daleko više toga ne ispunjeno, no što je ispunjeno. Vlada je održala riječ kada je u pitanju povrata kreditnog rejtinga, povećanja neoporezivog dijela plaće, povećanja mirovine, smanjenja poreza na dobit, povećanja radnih mjesta, odnosno smanjenje stope nezaposlenosti. Smanjenje i opće stope, ali smanjenje stope nezaposlenosti mladih, što je posljedica s jedne strane iseljavanja, s druge strane praznih radnih mjesta, pa naravno da oni koji su tu će popuniti ta radna mjesta. A atmosfera u društvu 3 godine od posljednjih izbora za ministra Butkovića mnogo je bolja. Promijenilo se puno toga na bolje i od gospodarskih pokazatelja, investicija, klime u društvu, što se tiče... Klima u društvu vam je bolja. Pa dobro, prije 3 godine, čujete, pa mi smo imali i prije 3 godine i više od toga stalno nekakve turbulencije u društvu, sjetimo se toga, tako da pokušajmo svi zajedno smirivati strasti. I dok premijer često govori kako su u krilo vlade neplanirano pali i Agrokor i Uljanik, pitanje je što se s dugog popisa obećanja još stigne u zadnjoj godini mandata. Vanja Kranic, N1, Zagreb. Dok juče sve zagolicila priča o njegovom mogućem novom pokušaju pohode na Pantovčak, zagrebački gradonačelnik Milan Bandić to potvrdio nije, ali nije istu informaciju koju je plasirao Nacional niti opovrgnuo. Podsjetimo, Nacional piše da je plan zagrebačkog gradonačelnika dati ostavku na mjesto prvog čovjeka grada, pokušati u predsjedničkoj utrci, ako to ne uspije, plani podržati Kolindu Grabar-Kitarović i jačanje stranke kako bi mogao biti ključan pri slaganju buduće HDZ-ove vlade. I danas od Bandića u mikrofon ni da ni ne. I dok god dišem i dok god budem na funkciji koje jesam ili nekoj drugoj, kako ste se od jučer raspisali, već ste me smijenili, neki već sam i otišao, vidim iz Zagreba, je još ostao u Zagrebu, ali ću uvijek biti na strani rada i radnika. Rujna, mi smo tek sredinom rujna sad. Znamo datum? Ne znam, nažalost. Ali bit će uskoro, vjerujem, u ono što je rekao. Gledate Dnevnik, N1 televizije u nastavku o problemima u brodogradnji. Upitna sudbina još jednog hrvatskog brodogradilišta, gomilaju se problemi i u Brodotrogiru. I danas 5 do 12 zdravstveni djelatnici ispred bolnica umjesto u ordinacijama, operacijskim salama. Jake poruke ovoga puta iz Zadra i Osijeka. Potplaćeni smo i preopterećeni, shvatite to. Ivana Kopčić. Pregovori traju, vlada i sindikati traže kompromisno rješenje nagomilanih problema, ali radnici u zdravstvu nisu optimistični. Plaće su, kažu, tek dio onoga što nas muči. Premalo nas je, a u ovakvim uvjetima nitko ne želi raditi. Ne znam kako ćemo dalje. Hoćemo izdržati ili ćemo pasti? Prije više od godinu dana istekao je kolektivni ugovor u zdravstvu, a od tad dogovor nije postignut. Tek sada iz vlade dolaze signali da bi pregovori mogli biti gotovi već krajem tjedna. Sindikati skeptični. Mi to ne vjerujemo. Istu stvar smo imali krajem 7. mjeseca i dogovorili smo se o uvjetima i povećanju plaće koje je trebala ići 1.8. Međutim, to je prvi put u povijesti kolektivnog pregovaranja da se nije poštivalo. Resorni ministar pitanje povećanja plaća vidi kao odgovornost cijele nacije, a ne samo vlade ili ministra. Kaže, velik je problem što puno ljudi ne plaća zdravstveno osiguranje. Ipak vjeruje da će se novca naći. To nije 7%, nego je to postoci po odgovornosti, složenosti posla i riziku izloženosti infekcijama i zračenju. Pa će netko dobiti 2%, a netko će dobiti teorijski 11%.
ali u prosjeku to je oko 7%. Takvu formulu pozdravlja i ministar mirovinskog sustava. Pa ono što je najizglednija mogućnost je tih 7%, odnosno 3 plus 4% o kojemu smo razgovarali ranije. Recimo da su postoci podijeljeni, nije samo 7% svima i linearno, nego po određenim dodacima, dakle detaljnije je nešto razrađeno. Dio iz državne blagajne ovih dana ne traže samo radnici u zdravstvu. U državnom i javnom sektoru s početkom rujna osnovice plaća rastu za 2%. Svatko grabi za svoj sektor, ali ministar financija ne može udovoljiti baš svačijim željama. Svi daljnji zahtjevi u ovom trenutku nisu planirani u proračunu, ali naravno da smo spremni na dijalog i sve skupa, pa ćemo vidjeti. Iz Hrvatske liječničke komore upozoravaju na još jedan problem. Zbog zakona o reprezentativnosti u pregovorima vlade i sindikata nisu smjeli sudjelovati upravo oni kojih se kolektivni ugovor najviše tiče, liječnici. Ne samo u svijetu da smo jedinstveni po tome, nego u Hrvatskoj nijedna druga profesija nije dovedena u takav položaj. Znači evo, kao da recimo o plaćama pilota pregovaraju zemaljsko osoblje ili o plaćama sudaca, daktilografi na sudu. Smatramo to apsolutno neodrživim, neprimjerenim, čak degradirajućim i uvredljivim za liječnike. Na sjednici užeg kabineta vlade, tvrdi ministar Kujundžić, bilo je razumijevanja za zahtjeve sindikata. Prosječno povećanje plaće od 7% moglo bi biti prihvaćeno, no idućeg tjedna sindikati trebaju konačno odlučiti slažu li se ili idu u štrajk. Ivana Kopčić, N1, Zagreb. Nedostatak asistenata u nastavi u redovnim školama razotkrio je probleme još većih razmjera u centrima za djecu s posebnim potrebama. U svih 14 hrvatskih takvih ustanova, niti jedan od 542 tražena pomoćnika još nije počeo s radom. Tek danas, nakon medijskog pritiska, Ministarstvo obrazovanja potpisalo je odluku o asistentima za ovu školsku godinu. Nakon lavine reakcija zbog djelomičnog kašnjenja s odlukama o pomoćnicima u redovnim školama, iz udruga roditelja čija djeca pohađaju specijalizirane ustanove stiže vapaj. Kod nas se ne kasni djelomično, već cjelovito. Niti jedan zahtjev za asistentom nije do sad riješen. Neki roditelji kažu da će ispisati djecu iz škole, naročito ovi u srednjim školama. Znači, bez pomoćnika u nastavi u centrima ne može u stvari nastava normalno uopće funkcionirati? Pa teško. Jako teško. U jednoj od takvih 14 ustanova, centru Vinko Bek u Zagrebu, objašnjavaju da stalno zaposleni učitelji za sad podnose teret nedostatka pomoćnika. Koliko nedostaju sad prilikom ovog početka školske godine? Nedostaju toliko što su se djeca neka na njih navikla pa su ih očekivali možda od prvog dana nastave. Međutim, što se tiče sadržaja rada u školi svakodnevnog, onoga što djeca dobivaju, s njima su stručnjaci, naša su djeca u malim razredima. A što se u stvari događa? Novi pravilnik o asistentima stupio je na snagu prošle godine. Promjene u proceduri zbunile su brojne djelatnike u gradovima, županijama i resornom ministarstvu. Sve to rezultiralo je kašnjenjem s natječajem i kasnim obradama zahtjeva. Signali koji dolaze iz ministarstva ili iz ministarstava, jer se ovdje radi o dva ministarstva, radi se o Ministarstvu obrazovanja i radi se o osnivaču Centara za odgoj i obrazovanje ministarstva koje pokriva i socijalnu skrb. Informacije su vrlo kontradiktorne. Iz ministarstva Vesne Bedeković na upit prate li što radi ministarstvo Blaženke Divjak odgovaraju: pratimo. Rješavanje ovih zahtjeva od strane Ministarstva znanosti i obrazovanja očekujemo u najskorijem roku i u potpunosti. I nakon pritiska sa svih strana, kasno popodne danas stiže odgovor iz Ministarstva obrazovanja. Riješili smo situaciju djelomično. Od 542 zahtjeva za sad je odobreno 52. Opravdavaju kašnjenje. Jedini razlog zbog kojeg ove godine do sada nije donesena odluka o financiranju pomoćnika iz takozvanih lutrijskih sredstava je u činjenici da je tijekom obrade podataka utvrđeno da je dio organizacija civilnog društva zatražio financiranje pomoćnika u nastavi i stručno-komunikacijskih posrednika za učenike, za koje je ministarstvo dobilo pismenu potvrdu od osnivača odgojno-obrazovnih ustanova da je sredstva za pomoćnike u nastavi i stručno-komunikacijske posrednike osnivač osigurao iz europskih fondova ili vlastitih proračuna, što je zatražilo dodatnu detaljnu provjeru svih pristiglih prijava. Zbog zbrke i brojnih prigovora na račun njenog ministarstva, Blaženka Divjak odlučila je za idući petak sazvati sastanak na koji je pozvala županije, udruge i sve ostale sudionike složenog procesa osiguravanja profesionalne potpore učenicima s teškoćama u razvoju. Ivan Skorin, N1 Zagreb.
A u emisiji Newsroom Iva Tadić iz Udruge pomoćnika u nastavi najavila je prosvjed koji će se održati u subotu u 10 sati na Europskom trgu u Zagrebu. Kaže kako se na prosvjedu očekuju roditelji, učitelji i pomoćnici. Cilj okupljanja je upozoriti na probleme koji su doveli do ove teške situacije na početku školske godine. Počela isplata za ostalih plaća radnicima 3. maja nakon što je brodogradilištu uplaćeno 43 milijuna kuna iz prve tranše kredita HBOR-a od ukupno 150 milijuna kuna za nastavak proizvodnje. Jutros je počela isplata plaća za prosinac prošle godine, a u idućih 6 do 8 dana iz prve tranše kredita bit će isplaćene plaće do srpnja, a nakon toga će iz druge tranše kredita biti isplaćene plaće za kolovoz, te prema potpisanim sporazumima 15% tražbina vjerovnika, dobavljača i kooperanata 3. maja. Ostatak tražbina vjerovnika bit će isplaćen s odgodom od 2 godine. Prema riječima predsjednika sindikalnog odbora i nadzornog odbora 3. maja Juraja Šoljića, u 3. maju iščekuju i odluku vlade u vezi s osnaživanjem ugovora za dovršetak samoiskrcavajućeg broda za rasuti teret i izdavanjem jamstava za taj brod. Je li sudbina još jednog hrvatskog brodogradilišta došla pod upitnik? Obratio nam se radnik Brodotrogira koji tvrdi kako radnicima kasne onako male plaće. Sindikati potižu na prosvjed, a uprava poručuje kako radi najbolje što može u teškim okolnostima. Hari Kočić. Damir u Trogirskom brodogradilištu radi već 20 godina i tvrdi kako nikada nije bilo teško kao danas. To je katastrofa, nemamo čistačica, nemamo ništa i onda moramo sve sami. Ja ne znam da kako nije neka kuga došla na ljude, ovo ono, zaraza, niko ne odvozi smeće. Obratio nam se, kaže, jer njega i kolege svi ignoriraju. Iz dana u dan ljudi sami napuštaju brodogradnju jer ne dobivaju plaću, plaća kasni po 10 dana. Tako da su ljudi ogorčeni. Neizvjesnosti stalne glasine o gašenju Brodotrogira traju već godinama, a radnici, smatra sindikalist Sorić, samo stoički trpe. Mislim da bi radnici trebali prestati biti pasivni, dok god ne dignu svoj glas, bojim se da neće biti dobro ne nama, nego i bilo kojim drugim firmama. Brodotrogir je odgojio generacije radnika od zavarivača i tokara preko inženjera do odvjetnika. Pa se građani, sindikati, ali i gradonačelnik boje kakav bi utjecaj zatvaranje brodogradilišta imalo na sam grad. Bojim se da će to poći nigdje, da će se to zatvoriti. Što bi to značilo za Trogir? Hajme i kuku, moramo i grad zatvoriti. I bez posla, ne bi tržnica, sve bi puno, ima 500-600 ljudi, to treba puta 4, to je 2000 ljudi, nije to tako jednostavno. Gašenje takve industrije bi sigurno bila katastrofa za grad Trogir i mi radimo sve što je u našoj moći, nažalost nije puno toga u našoj moći, da Brodotrogir opstane u Trogiru. Plaće su male i kasne, a čistačice rijeđe dolaze, poručuju iz uprave, zato što novca ima manje nego ranijih godina, pa se mora štedjeti. Brodotrogir d.d. i Hrvatska brodogradnja Trogir su u postupku predstečajne nagodbe i normalno je da u takvom stanju te dvije tvrtke nisu u stanju u mogućnosti isplaćivati one plaće kakve su se isplaćivale recimo prije 2 ili 3 godine. Ipak gašenje brodogradilišta nije u planu, uvjerava, već prebacivanje fokusa proizvodnje na manje kruzere, što će značiti i nova zapošljavanja, ali i otkaze ljudima koji se ne uklapaju u novi model. Damir već zna što će učiniti ako dobije otkaz. Ja idem vanka i više neću biti Hrvat. Odmah uzimam drugo državljanstvo, to me ne zanima više. Neslužbeno doznajemo kako bi o stanju u Brodotrogiru uskoro trebao raspravljati Sabor, dok Damir i kolege već planiraju život u tuđini. Hari Kočić, N1, Trogir. Hoće li Milan Bandić ovoga puta zbilja uvesti naplatu parkinga po cijelom Zagrebu? Oporba tvrdi parking u cijelom gradu je novi harač, dok zagrebački gradonačelnik poručuje ništa se neće dogoditi bez volje građana. Prijedlog još nije ni izrađen, no na ponovljenu najavu da bi se u gradu Zagrebu na svim javnim površinama naplaćivalo parkiranje u 5 zona, oporba podiže buru. Apsolutno mi je nerazumljivo da gradonačelnik i dalje inzistira na jednoj suludoj
inicijativi i svojoj ideji koja je očito već postala i fiks ideja, a to je da grad Zagreb postane parking plac u svojoj cijelosti. Neozbiljno je prisiljavati Zagrepčane da ponovno plaćaju neku fiks ideju gradonačelnika, jedan novi harač koji se pokušava uvesti. To nije ništa drugo, a to smo već jedanput govorili, nego novi porez za građane. U tome nema ničeg pametnog i ničeg logičnog, još manje ima nečeg poštenog. Gradonačelnik i njegova zamjenica imaju usklađene odgovore. Ništa bez volje građana, kažu. Uvest ćemo parkiranje tamo gdje se konsenzus dogovori da treba parking. Nećemo nigdje voditi parking i proširivati zone bez volje građana. I nema nikakvog harača. O haraču nije neumjesno govoriti. Ako već govorimo o haraču, onda možemo govoriti onima koji to plaćaju. Upravo tako. Znači, neće biti naplate bez jednog ozbiljnog dogovora upravo sa građanima koji se to tiče. No, u oporbi u kristalnoj kugli već vide buduće poteze gradonačelnika. Ono što se meni čini, da gradonačelnik ovakvim uvođenjem gura prema davanju u koncesiju tog sustava. I ja vas pozivam da pozovete građane da to ne dozvole. Grad Zagreb neće uprihoditi ništa, koje što nije uprihodio od ničega što je do sada radio. Uprihodit će netko treći, to vam ja s ove govornice kažem, a vrijeme će pokazati da li sam bio u pravu. Nije pravedno da neki Zagrepčani plaćaju, a neki ne plaćaju, objašnjava gradonačelnik. Tijekom vremena će doći da će svi zonirati pravedno, da ćemo uvesti parking koji će biti pravedan, koji će biti provediv i koji će biti racionalan. A nigdje nećemo proširivati zone i uvoditi parkiranje bez konsenzusa sa građanima, odnosno mjesnim odborima i vijećima gradskih četvrti. Pišite, pamtite. Ako se ostvari ili ne ostvari, nagradite ili kaznite. Ivan Hrstić, N1 Zagreb. Splitski gradonačelnik Andro Krstulović Opara našao se u problemima jer nije obavio svoj posao i pripremio materijale za tematske sjednice gradskog vijeća o stanju odlagališta otpada Karepovac te o stanju sigurnosti u gradu, a koje su na rasporedu u ponedjeljak. Izazvalo je to žestoke reakcije oporbe, pa ga tako SDP poziva na ostavku, a stanjem su nezadovoljni i drugi oporbeni vijećnici. Zbog ignoriranja sjednica o sigurnosti i Karepovcu, Andro Krstulović Opara naljutio je gradski SDP. Svima u ovom gradu jasno, vjerujem i mnogima u vladajućoj koaliciji, da gospodin Krstulović Opara loše radi svoj posao, da ga radi na štetu građanki i građana Splita, da se ponaša bahato i arogantno. Vijećnici su materijale za sjednice trebali dobiti prije 2 dana, no to se nije dogodilo, pa je gradonačelnika opomenuo i predsjednik gradskog vijeća, inače član stranke Željka Keruma, koja je HDZ-ov koalicijski partner. Postoji statut grada Splita, postoji zakon i ne možemo mi tumačiti zakon kako želimo, treba se ponašati u skladu s tim. To je trebalo biti davno spremno, zašto nije, nije pitanje za mene. Ali je to pitanje za prvog čovjeka grada do kojeg danas nismo uspjeli doći. Iz njegova ureda su nam poručili kako je gradonačelnik na službenom putu, tražili smo zato pisani odgovor, no nismo ga dobili. Da bi gradonačelnik trebao otići, smatraju i stranci pametno. Ja ću se samo osvrnuti na tematsku sjednicu o Marijanu. Znači, na Marijanu se pilalo 5 mjeseci, a vijećnici nisu dobili ni jedan pisani trag sa Marijana što se tamo događalo. Mislim da je to više nego dovoljno i za više ostavki, a ne samo jedno. Stanje na Marijanu zasmetalo i vijećnicima Mosta koji upozoravaju na otežan rad u gradskom vijeću. Izostanak bilo kakvih materijala, to je jedno, pa ja bih rekao jedno nepoštivanje vijećnika i rada vijećnika. Mi možemo onda slobodno ići kući, ne moramo ni dolaziti na te sjednice. Ako nemamo materijala, nemamo po čemu raditi. Na pitanje o radu gradonačelnika Splićani podijeljenih mišljenja. Ja i ne znam da li dobro radi ili ne radi. Sve to što oporba traži, tražim i ja. Mislim, ono što je mogao da je dosta dobro riješio. Možda bi malo tu trebalo imati više tolerancije, ali bitno je da on ima volju. Koju u ovom slučaju ipak nije pokazao. Jelena Tešija, N1 Split. Strože kazne za silovatelje i brže procesuiranje za počinitelje kaznenih djela nasilja nad ženama. Zaključci su sastanka premijera, resornih ministara Dražena Bošnjakovića i Vesne Bedeković sa predstavnicima inicijative Spasime. Ključne izmjene u kaznenom zakonu trebale bi stupiti na snagu s 1. siječnja sljedeće godine. Velika je to promjena, s obzirom da se čak 95% napada tretiralo kao prekršaj, a većina obiteljskih nasilnika dobila je tek novčane ili uvjetne kazne. Predstavnici inicijative, ali udruga koje se bore protiv nasilja u obitelji, ne skrivaju zadovoljstvo.
kazneno djelo seksualnog odnosa bez pristanka je brisano, to je sacilovanje. Vraćene su kazne koje smo nekad davno imali, dakle ne od godinu, nego od 3 godine do 10 godina za silovanje. Da, moram priznati da ima jako puno dobrih poboljšanja. Aktivnosti i bitan zaključak je osiguravanje, odnosno osnivanje skloništa za žene žrtve nasilja, odnosno osnivanje sigurnih kuća u svim preostalim hrvatskim županijama koje je sigurne kuće. Svjetske vijesti koje su obilježile dan. Najviši škotski sud odlučio je da je odluka britanskog premijera Borisa Johnsona o suspenziji parlamenta nezakonita, no ona neće utjecati na odgodu početka novog zasjedanja za 5 tjedana. Razlog tome je što škotski sud nije dao nikakvu naredbu da se suspenzija ukine uoči saslušanja pred Vrhovnim sudom u Londonu koji počinje u utorak. U obrazloženju presude piše kako suci vjeruju da je Johnsonova odluka motivirana neopravdanom željom da se obuzda parlament. Premijerov ured je najavio da će se žaliti na odluku škotskog suda. Parlament je suspendiran u utorak rano ujutro do ponedjeljka 14. listopada. Mjera za koju Johnsonovi protivnici kažu da je cilj spriječiti zastupnike da blokiraju Brexit bez dogovora 31. listopada. Suci smatraju da je savjet koji je vlada uputila njezinom veličanstvu kraljici da suspendira parlament od 9. rujna do 14. listopada nezakonit, te da je stoga i sama suspenzija nezakonita. Arapske nacije osudile su plan izraelskog premijera Benjamina Netanjahua da anektira dio okupirane zapadne obale. Netanjahu je jučer objavio plan aneksije doline Jordana, velikog dijela zapadne obale, ako idućeg tjedna pobjedi na izborima. Dužnosnici Jordana, Turske i Saudijske Arabije oštro su kritizirali taj potez. Arapska liga objavila je da bi to bila agresija, kršenje međunarodnog prava, te da bi se uništili temelji mira. Izrael je okupirao zapadnu obalu u ratu 1967. a Palestinci nastoje to područje pripojiti budućoj državi. Netanjahu je ranije ustraja u tome da će Izrael ondje uvijek biti prisutan radi sigurnosnih razloga. Arapska liga odlučna je odgovoriti na nove agresivne izraelske izjave i spremna poduzeti sve političke i zakonite akcije da se odupremo takvoj izraelskoj politici koja za cilj ima jačanje sukoba i nasilja u regiji i u svijetu. Arapski odgovor bit će u suradnji s Vijećem sigurnosti, Općom skupštinom UN-a, međunarodnim organizacijama i međunarodnom zajednicom. SAD obilježavaju 18 godina od terorističkih napada 11. rujna 2001. u Njujorku i Washingtonu, kada je poginulo skoro 3000 osoba, a 6000 je ranjeno. Napadi su se dogodili kada su teroristi Al-Kaide oteli 4 aviona, od kojih su 2 udarila u tornjeve blizance, svjetski trgovački centar u Njujorku, jedan u Pentagon, dok se 4. srušio u ruralnom dijelu Pensilvanije, jer su putnici pružili otpor otmičarima. Američke snage su 10 godina kasnije, u svibnju 2011. u Pakistanu, ubile čelnika Al-Kaide Osamu Bin Ladena u operaciji koju je odobrio tadašnji predsjednik SAD-a Barack Obama. Tisuće Indonežana zajednički su molili za kišu na otocima Sumatri i Borneu, dok šumski požari bjesne na vrhuncu sušne sezone. Požari traju duže od mjesec dana, a vlada je na teren poslala 9000 vojnika, policajaca i pripadnika Agencije za upravljanje katastrofama. Indonezijski susjedi žale se zbog dima uslijed požara koji su često namjerno izazvani da bi se raščistio teren za plantaže palmi. Indonezija je objavila kako to nije uzrok požara. Dijelovi jugoistoka Azije proteklih mjeseci imaju neuobičajeno suhe vremenske prilike. Zabilježeno više od 5000 požara u 6 indonezijskih provincija. Za kraj dnevnika, vremenska prognoza, Teja Blažević. Lijep pozdrav, dragi gledatelji. Ako se ljeto nastavlja do daljnjeg i zatoplit će, u nastavku tjedna povremeno će ipak biti kiši i pljuskova. I jesenski i ljetni bit će tako dani pred nama. Iako sa zapada djeluje anticiklonalni greben, vremenske prilike pomalo su nestabilne jer nam stiže vlažniji zrak po visini s juga. Upravo u južnim predjelima može tako pasti malo kiše ili kakav pljusak u noći, ali bit će uglavnom suho, što više i pretežno vedro u zapadnim predjelima, dok će istočnije biti nešto tmurnije u noćnim satima.
Sutra će posvuda biti promjenjive na oblake, što osobito vrijedi za istok unutrašnjosti, gdje može pasti malo kiše ili kakav pljusak uz grmljavinu. Rijetke lokalne nestabilnosti moguće su i u unutrašnjosti Dalmacije. Iako treba računati na koju kap kiše najizglednije u Posavini, na kopnu će sutra biti dijelom sunčano, a sunce će još naklonjenije biti obali. Na moru će puhati sjeverozapadnjak i bura umjerena do jaka, pojačana na udare, dok će u unutrašnjosti ipak biti vjetar nešto slabiji, no sjeverno će biti strujanje i na kontinentu. U skladi sa svime što smo rekli, bit će naravno i temperatura, uglavnom u rasponu od 10 do 14 na kontinentu, više duž obale, pretežno od 17 do 21. Sutra će maksimalan broj stupnjeva biti većinom od 25 do najviše 30, s tim da će, vidimo, u gorju ipak biti nešto malo svježije. I u nastavku tjedna bit će nam vrlo toplo, što više i vruće, zahvaljujući obilju sunca i vedrini. Subota će biti nešto malo oblačnija na kopnu i sjevernom Jadranu, gdje će puhati bura na ostatku obale sjeverozapadnjak. Sjeverno će biti strujanje i u nedjelju, a dojmu jeseni doprinosit će i magla u unutrašnjosti. Danju će zato biti sunčano i vrlo toplo. I za kraj prekrasna snimka koju su podijelili talijanski ribari. Beba dupina se zapetljala u ribarsku mrežu blizu talijanskog otoka Prosidija. Na sreću, mladunče su spasili dobri ribari, a činu spašavanja je svjedočila i majka mladunčeta. Majka dupina je bila toliko sretna da ju se mladunče oslobodilo, da je ribarima pružila spektakularan nastup. Više puta doslovce od sreće iskakala iz vode, i to tako da je ribari dobro mogu vidjeti. Na taj način čini se htjela izraziti svoju zahvalnost ljudima koji su pokazali suosjećanje za njezino mladunče. Dnevnik je gotov, ona je u 22 sata, a uređuje i vodi Mašinka Vukadinović. U međuvremenu sve najnovije informacije i sadržaje koje ste propustili potražite na našem portalu n1info.com, društvenim mrežama i mobilnoj aplikaciji. Želim vam ugodan nastavak večeri. Doviđanja.